Skupština Zeničko-Dobojskog kantona je na 30. sjednici donijela zaključak kojim prihvata nacrt zakona o prijavljivanju i postupku provjere podataka o imovini nosioca javnih funkcija i isti upućuju javnu raspravu u sve općine Zeničko-Dobojskog kantona, grad Zenicu, grad Visoko i grad Zavidoviće. Rok za provođenje javne rasprave je 60 dana. Shodno donesenom zaključku, Ministarstvo za pravosuđe i upravu Zeničko-Dobojskog kantona poziva sve zainteresirane da svoje obrazložene sugestije, primjedbe i prijedloge na tekst nacrta zakona dostave na e-mail min.pravosuđe@zdk.ba ili pisanim putem na adresu Ministarstvo za pravosuđe i upravu Zeničko-Dobojskog kantona Kučukovići broj 2 72.000 Zenica. Također, Ministarstvo za pravosuđe i upravu će o datumu, vremenu i mjestu održavanja javnih rasprava, a nakon što iste budu zakazane od strane načelnika i gradonačelnika općina i gradova Zeničko-Dobojskog kantona, obavijestiti javnost i osigurati prisustvo predstavnika ovog ministarstva, odnosno Ureda za borbu protiv korupcije Zeničko-Dobojskog kantona. Rok za dostavljanje obrazloženih sugestija, primjedbi i prijedloga na tekst nacrta zakona je 15. novembar ove godine. Sve obrazložene sugestije, primjedbe i prijedloge koji budu dostavljeni u propisanom roku na e-mail ili adresu ovog ministarstva bit će razmotrene i uzete u obzir pri izradi teksta prijedloga zakona. Tekst nacrta zakona o prijavljivanju i postupku provjere podataka o imovini nosioca javnih funkcija može se preuzeti na web portalu zdk.ba, saopšteno je iz Ministarstva za pravosuđe i upravu.